našli smo se ovdje danas da komemoriramo i odamo počast svim žrtvama koji su u poraću Drugog svjetskog rata izgubili svoje živote jer su bez suda, bez presude, jednostavno hladnokrvno ubijeni i zato nikada nitko nije odgovarao. Našli smo se ovdje danas da odamo počast njihovim dušama i da se pomolimo za njih. Na kraju samo mogu reći ono što smo već čuli u ovom našem kratkom i prigodnom programu i zahvaljujem umjetnicima koji su to pripremili. Ono što je rekao kardinal Kuharić u svom govoru 1994. godine kada je ovaj spomenik podignut, a to je da mi vjerujemo u ljubav, mi vjerujemo u opraštanje i vjerujemo u pobjedu nad svakim zlom i nad svakom nepravdom. Hvala vam.